1903. godine na ovom mjestu nalazila se gostionica Mirna Koliba, u kojoj je osnovan Akademski šport klub, koji je postao puno poznatiji pod imenom koji je nosio 1904. godine Hrvatski akademski športski klub ili HAŠK. HAŠK je upisan u povijest hrvatskog sporta kao najvažniji sportski klub, pogotovo na počecima njegovog razvoja. HAŠK je bio prvi pravi moderni sportski klub u onom smislu u kojem mi danas razumijemo sportske klubove. Iz HAŠK-a su proizašli brojni sportovi. Počeo je dominantno kao nogomet. Uz HAŠK se veže i prva nogometna utakmica odigrana u Hrvatskoj. Kasnije iz HAŠK-a slijede i proizlaze cijeli niz drugih sportskih klubova i sportskih društava. Iz atletike, tenisa, skijanja i cijelog niza drugih modernih sportova. HAŠkovci su bili pravi svestrani sportaši. Prvi predsjednik HAŠK-a, Hinko Virt, bavio se nogometom, ali bio je i u tenisu. Izbornik prve Hrvatske Davis Cup reprezentacije. Ico Lipovčak, koji je obilježio razvoj HAŠK-a, bavio se nogometom, ali bavio se i klizanjem, bavio se i skijanjem. HAŠkovci su bili pravi all-around sportaši. Želja im je bila da i sveučilištarci mogu trenirati razne sportove. Ne samo dobar student, nego i dobar sportaš bio je njihov moto. Nisu imali terene, ani sponzore kao danas, no usprkos tomu uspjeli su. Prvo igralište bilo je u Maksimiru. Sportaši u ono vrijeme nisu bili zvijezde. Privilegij je bio skroman, malo pojačan ručak u kantini nakon treninga. Vrijeme između Prvog i Drugog svjetskog rata inače je bilo u jednom poletu, pa je tako bilo i u sportu. Haškovaca je bilo sve više. No, poslije Drugog svjetskog rata HAŠK prestaje s djelovanjem. O tome postoji zapisnik. Iako ideja ostaje i dalje, sport u okrilju sveučilišta ime nije smjelo ostati. 1945. to je jedna od prelomnih godina u povijesti čitavog HAŠK-a mladosti. 1945. se donosi odluka o prestanku djelovanja svih športskih društva, klubova i saveza u Hrvatskoj i počinje inicijativa za osnivanje dva nova športska društva i to je jedno športsko društvo koje se zvalo Mladost, a bilo je zapravo srednjoškolsko društvo, i drugo društvo, isto tako inicijativom, to je bio Akademičar, omladinsko fiskulturno studentsko društvo Akademičar. U 15 dana društva su i osnovana. Nedugo zatim dolazi do takozvane fuzije između HAŠK-a i Akademičara, ali promjene nisu stale na tome. 1946. godine, negdje u prosincu 1946. godine, došlo je do premještanja oba dva društava zajedno, znači pod novim nazivom studentsko omladinsko društvo Mladost, i to je započelo su ta djelovanja zapravo na maratonu. Damir Karlović kao predsjednik zadnjih 25 godina i u svom je mandatu doživio promjene imena. No o tome ćemo na kraju. Treba se vratiti u zlatno doba kad se počeo graditi sportski park Mladost u Savu. Mladost u to vrijeme imala sjajne rezultate i nema nijednog kluba, nijednog sekcije koja je bila u tome, koja nije bila prvak tadašnje Jugoslavije. Prema tome rezultati su bili sjajni, a mnogi atletičari, mnogi vaterpolisti bili su članovi i odbojkaši i stolnotenisači, bili su sjajni članovi tadašnjih reprezentacija i sudionici najvećih uspjeha tadašnjeg sporta, jugoslavenskog sporta u to vrijeme. Jel? Kad smo gospodina Karlovića pitali tko su velikani proizašli iz njihova društva, teško mu je bilo izdvojiti nekoga. Bilo ih je mnogo. Zanimljivo, kad se prisjeća imena, opiše karijeru sportaša, a onda kaže da je poslije bio primjerice profesor u Švicarskoj. Danas ima 23 športska kluba, od kojih sva 3 aktivna, koja danas ima aktivnih 4500 sportaša. Dakle, stvarno je još uvijek jedno od najvećih klubova u Europi, ne u Zagrebu, ne u Hrvatskoj, nego u Europi, i na taj način provodeći jednu drugačiju politika koja ne znači samo postizati vrhunski rezultat radi vrhunskog rezultata, nego i odgajati mlade da ima i drugih zanimanja, znači za drugo zanimanje, da završe škole, da završe fakultete i da na taj način kao aktivni športaši, kao vrhunski športaši pridonose razvoju zemlje i na drugim područjima rada, a ne samo u športu. A sada još samo da nabrojimo promjene naziva ovoga društva.
Godine 1952. postaje Akademsko športsko društvo Mladost. 1991. Hrvatsko akademsko športsko društvo Mladost. A 1995. godine najviše se vraća korijenima i starome nazivu Hrvatski akademski športski klubovi Mladost sveučilišta u Zagrebu.